U tijeku rasprave o zakonu o kaznenom postupku, između dva čitanja taj zakon je doživio ogromne izmjene. Jedna od tih izmjena koja na prvi pogled djeluje super, koja bi na prvi pogled trebala ubrzati vođenje kaznenih postupaka i osigurati da ne čekamo godinama na presude, je ona koja se odnosi na zabranu višestrukog ukidanja i vraćanja predmeta na ponovni postupak. Međutim, u maniri Mirka Zlikovskog, ta je reforma napravljena loše. Napravljena je tako da na papiru djeluje dobro, a provedba u praksi je nikakva. Od nedorečenog teksta, od činjenice da nije osigurana apsolutno nikakva priprema za njeno provođenje, da suci nisu za to educirani, da nisu osigurani materijalni uvjeti na višim sudovima koji će voditi daleko veći broj rasprava, opet smo napravili nešto što teoretski možda i dobro zvuči, ali u praksi je bitno drugačije. Upravo zbog toga mi je izuzetno drago da smo barem uspjeli preglasati HDZ i osigurati da se o tom zakonu vodi odvojena rasprava, ne onako kako su pokušali objedinjenu sa zakonom o parničnom postupku. Međutim, ako ovo prođe na ovaj način, unatoč protivljenju Vrhovnog suda, unatoč protivljenju profesora kazneno-procesnog prava sa brojnih fakulteta u Hrvatskoj, dobit ćemo još gori, još spori i još lošiji sustav kaznenog sudovanja i onda nek se niko ne začudi što nakon spektakularnih akcija uhićenja čekamo desetljeće na presudu, a ona nerijetko bude oslobađajuća. Naravno. Kolegici Škulić su uzeli telefon. Do nje je u ovom trenutku nemoguće doći. Tijekom dana ćemo ju posjetiti i razgovarati sa njom što se dogodilo. Međutim, ovo je strašno. Da se osobu koja je nemoćna na takav način napadne, da se od osobe, od povjerenja iskoristi njena situacija, to je ispod svake ljudske razine i očekujemo od nadležnih tijela vlasti, prije svega policije, da što je moguće prije provede kazneni postupak i utvrdi što se točno dogodilo, krivca i da se taj krivac sankcionira. S druge strane, ono što je ovdje također bitno je činjenica da je u proceduri zakon o osobnoj asistenciji. Vlada je uputila krajem prošle godine u savjetovanje dio tog zakona, ono prethodnu procjenu, na njemu se radi i mislim da je vrijeme da ga svi zajedno u Saboru donesemo. Vjerujem da oko tog zakona neće postojati nikakvi prijepori, da je to jedan iskorak, da je to nešto što je u Hrvatskoj potrebno. Znamo da je u Sloveniji takav zakon doprinio uređenju stanja i pomogao osobama sa invaliditetom kojima je asistencija potrebna. Tako da je to nešto što se nadam da će iz ove situacije proizaći, da taj zakon svi zajedno donesemo i pomognemo ljudima kojima je potrebno pomoći. Dobro, evo sad već dva dana se spominje ova seksa u Splitu, malo izvore nekakve prekise. Sad s odmakom, dakle, kad ste sve sad vidjeli, što možete reći? Seks afera bez seksa, kao što su neki rekli, ali ovdje se i sa odmakom nakon dva dana otvara više pitanja nego što imamo odgovora. Od toga je li doista nekome nuđen posao od strane ljudi koji su do jučer obnašali vlast, a sutra aspiriraju to ponovno činiti, pa do toga da li se ovdje radilo o aktivnosti onoga što prečesto zovemo paraobavještajnim podzemljem. I jedno i drugo za naše društvo nije dobro. Ali ono što je možda najgore, što se u ovom trenutku kampanja u Splitu pretvorila u jedan potpuni cirkus, i u ovom trenutku u Splitu više nitko ne govori o temama koje su za građane tog grada ključne, onome što je bitno. Zadnje prepucavanje koje sam pratio po portalima je oko toga je li netko imao ljubavnicu ili nije. Pa zar je to politika? Zar na taj način idemo pred građane? Zar na taj način govorimo o tome kako ćemo rješavati probleme u gradu kojih je prepun? Od prometnih pa do toga da ljudi koji nemaju vlasništvo u svoj stan isti ne mogu osigurati, jer sa turističkom sezonom svi podstanari u šestom mjesecu, ajmo ča. To su stvari o kojima bi se trebalo razgovarati u Splitu, a mi smo se sveli na jednu seksualnu aferu i na apsolutno nedoraslo ponašanje ljudi koji aspiriraju obnašati najviše dužnosti u tom gradu. Dobro,
Hvala vam. Imamo još, očekuje se informacije oko inflacije, pribojavaju se svi najoptimističniji da bi ona mogla doseći dvoznamenkastu brojku. Vidite li neki pomak u odnosu na prethodne tjedne kada ste predlagali vladi što treba učiniti i imali tu išta da neki signala da ćete prihvatiti neke vaše prijedloge? Vlada je prošli tjedan intervenirala vezano uz cijene goriva. Ne zato što je to bilo promišljeno, ne zato što je to bilo pripremljeno, nego zato što se dovela pred zid. Znate da je o uredbi raspravljala nakon što je prethodna istekla. I uredba je istekla u nedjelju, oni u ponedjeljak tek donose novu, iako su sami odredili datum do kada će ona vrijediti. Međutim, problem goriva je tek jedan problem ove inflacije. Mi imamo energente, grijanje naravno tijekom ljeta nije u fokusu, ali ozbiljne zemlje se pripremaju za zimu. Austrija je jučer donijela paket težak više desetaka milijardi eura za pomoć svojim građanima. Ona je otišla korak dalje. Taj paket se odnosi na razdoblje do 2026. godine. Ozbiljna zemlja razmišlja 4 godine unaprijed. Vlada na čelu sa Plenkovićem ne može razmišljati niti dan unaprijed. E to je problem. Ono što je ovdje ključno je osigurati zaštitu, štit najugroženijih od inflacije. Gorivo, ok, privremeno smo sanirali. Za 20 dana ćemo se opet naći u situaciji da postojeća uredba ističe. A što onda? Gdje je dugoročni plan? Što će biti na jesen? Što će biti na zimu? Ništa od toga nismo čuli, nikakve pripreme. Na koji način ćemo se odnositi prema trošarinama u turističkoj sezoni? Hoćemo li iskoristiti sezonu da se napuni proračun ili nećemo? To su stvari na koje je potrebno dati odgovor, a vlada ih nema. Da, reagirali su sa obiteljskim mirovinama i to je dobro. Ali obiteljske mirovine čine tek jedan segment mirovinskog sustava Republike Hrvatske. Što je s drugim umirovljenicima? A što je i s tim obiteljskim mirovinama koje se trebaju usklađivati sa inflacijom? Što je sa novim dodatkom najsiromašnijim? Ne više samo umirovljenicima, nego i onima koji zarađuju manje od 4000 kuna. Što je sa usklađivanjem socijalne pomoći, koja je isto kaska za inflaciju? Ima jedna osnovica koja se nije mijenjala od 2014. godine. Tu više nije inflacija samo u 2022. To je nakupljena inflacija iz prethodnih godina. Dakle, puno je toga što vlada u ovom trenutku može napraviti. Za to sredstva postoje. Ali ono što je svemu tome bitno i ključno je da se pomogne i poduzetnicima. Jer ako ljudi budu morali zatvoriti svoje pogone, ako ljudi budu morali zatvoriti svoje ugostiteljske objekte, pekare i tako dalje, tko će raditi? Tko će zarađivati? Kako će ti ljudi živjeti? Kad ljudi koji rade tamo završe na birovu, tko će plaćati te sve naknade koje će pasti na teret države? Nama je potrebna promišljena politika, nama je potreban sustavan odgovor na krizu koja je pred nama. SDP ga je ponudio. Na vladi je da reagira. Ali ne zbog nas, nego zbog građana koji se u ovom trenutku nalaze u doista, doista teškoj situaciji.